Možda i najljepši poklon za rođendan Šegrtu Hlapiću poklonila su djeca Slavonskog Broda. Članovi su to kazališne radionice Svijeta bajki. Nakon mjeseci i mjeseci priprema na kazališnim daskama bljesnula je glazbeno-scenska čarolija Šegrt Hlapić. Svi su tu i Hlapić, Gita, Crni čovjek, Majstor Mrkonja. Priča koja i danas oduševljava svojim sadržajem, dobro razrađenim likovima i porukom, ovdje postaje kazališna igra. Ovoga puta ne samo da sam se sjetila svog djetinjstva, nego jednostavno sada sa 60 godina me je ovo djelo uputilo u jedan svijet gdje vlada radost i tu radost bih htjela zadržati i ponijeti u ovaj svijet. Ovoga puta za Dubravku Zrnčić-Kulenović i Branka Bankovića, koreografa, predstava imala nešto veću sentimentalnu vrijednost. Zajedno s djecom prisjetili su se 1997. godine, kada su je prvi puta stavili na kazališne daske. Zadržala je ponešto od svoje autentičnosti, no zapravo se gradila jedna nova glazbeno-scenska čarolija. Tako da smo mi djelomično radili remake, djelomično smo naravno povezivali, kao što ste vidjeli, likove i predstavu Ivana Žuranić i sa ovim vremenom i sa nekakvim novim načinom gledanja na tu priču. Svoj doprinos priči dali su kao i proteklih godina brodski leptirići. Ova bila najmlađa skupina jer tu su bili baš početna skupina koja je jako lijepo to prihvatili. Dinamika, artistična, svjesela, otljesali. Ja sam presretna. U Šegrtu Hlapiću sudjeluju plesna skupina Sinovi, Limena glazba Željezničar, mažoretkinje plesnog studija Kaskavela, dječje kazalište Ivana Brlić Mažuranić te dramske skupina osnovnih škola Ivan Goran Kovačić, Vladimir Nazor i Đuro Pilar. Zajedno sa ovim drugim likovima, sa plesnim grupama, sa limenom glazbom, sa mažoretkinjama, evo ukupno 102 djece s kojima se radilo više od 4 mjeseca, a ukupne pripreme skoro godinu dana. U procesu stvaranja sudionici su, sudeći po svemu, učili, no i zabavljali se, te stvarali nova prijateljstva. Što se tiče predstava, meni je bila super, što se mene tiče, a drugima... Ne znam, doživljaj. Bilo mi je zabavno, lijepo i upoznaj se mi puno. Zadovoljna sam jako ulogom i baš sam se posebno osjećala na pozornici. Ja bih poručila da je ovo jako poučna predstava i da bi svatko trebalo doći pogledati ovu predstavu jer je Šegrt Hlapić stvarno poučan dječak. Čast biti glavni glumci u glazbeno-scenskoj čaroli pripala je Eni Kjari te Borni. Bilo mi je odlično raditi, zabavno. Lijepo mi je bilo raditi sa Brankom i Dubravkom. Mnogo toga su me naučili o glumi i zahvaljujem se njima. Malo onako bilo treme, ali prevladao sam to. A kad sam došao na pozornicu, u biti nisam ni gledao publiku, nego imao sam kao ispred sebe jedan zid, kao da gledam u njega. Zadnju riječ na kraju ima publika. Glazbeno-scenska čarolija zaradila je najviše ocjene. Odlično, ne znam šta je Brod čekao do sada s ovom djecom. Lijepo. Meni se svidio Gita. Dobro. Super je bila, ne samo za djecu, nego i za velike, bila odlična.